Čovjek koji je mislio svoj put do partnerstva sa Thomasom Edisonom. Zaista misli su stvari, i to moćne stvari, kada se pomiješaju sa odlučnošću svrhe, upornošću i gorućom željom za njihovim pretvaranjem u bogatstvo ili druge materijalne predmete. Prije nešto više od 30 godina Edwin Barnes je otkrio koliko je istinito da ljudi zaista misle i postaju bogati. Njegovo otkriće nije nastalo odjednom. Dolazilo je malo pomalo, počevši od goruće želje da postane poslovni saradnik velikog Edisona. Jedna od glavnih karakteristika Barnesove želje bila je to što je bila određena. Želio je raditi sa Edisonom, a ne za njega. Pažljivo posmatrajte opis kako je krenuo da pretvori svoju želju u stvarnost i imat ćete bolje razumijevanje 13 principa koji vode ka bogatstvu. Kada je ova želja, odnosno impuls misli, prvi put bljesnula u njegovom umu, on nije bio u poziciji da postupi po njoj. Dvije poteškoće su mu stajale na putu. Nije poznavao gospodina Edisona i nije imao dovoljno novca da plati željezničku kartu do Orangea, New Jersey. Ove poteškoće bile su dovoljne da obeshrabre većinu ljudi od bilo kakvog pokušaja da ostvare želju, ali njegova želja nije bila obična. Bio je toliko odlučen da pronađe način da ostvari svoju želju da je na kraju odlučio putovati kao slijepi teretni putnik, umjesto da bude poražen. Za neupućene to znači da je otišao do East Orangea teretnim vozom. Predstavio se u Edisonovoj laboratoriji i objavio da je došao da uđe u posao sa izumiteljem. Govoreći o prvom susretu između Barnesa i Edisona godinama kasnije, gospodin Edison je rekao: "Stajao je tamo predamnom, izgledajući kao obični skitnica, ali nešto u izrazu njegovog lica odavalo je utisak da je odlučan da dobije ono po šta je došao. Naučio sam iz godina iskustva s ljudima da kada čovjek zaista želi nešto toliko duboko da je spreman da uloži cijelu svoju budućnost na jedan jedini okretaj točka, da bi to dobio, sigurno će uspjeti. Dao sam mu priliku koju je tražio jer sam vidio da se odlučio da izdrži dok ne uspije. Naknadni događaji su pokazali da nije napravljena greška." Ono što je mladi Barnes tom prilikom rekao gospodinu Edisonu bilo je daleko manje važno od onoga što je mislio. Sam Edison je to rekao. Nije moglo biti spoljašnost mladića ono što mu je donijelo početak u Edisonovoj kancelariji, jer je to definitivno bilo protiv njega. Ono što je mislio bilo je ono što se računalo. Kada bi se značaj ove izjave mogao prenijeti svakoj osobi koja je pročita, ne bi bilo potrebe za ostatkom ove knjige. Barnes nije dobio svoje partnerstvo sa Edisonom na prvom razgovoru. Dobio je priliku da radi u Edisonovim kancelarijama za vrlo nominalnu platu, obavljajući poslove koji su bili nevažni za Edisona, ali izuzetno važni za Barnesa jer su mu pružili priliku da pokaže svoju robu tamo gdje ga je njegov budući partner mogao vidjeti. Mjeseci su prolazili. Naizgled se ništa nije dešavalo što bi donijelo željeni cilj koji je Barnes postavio u svom umu kao svoju određenu glavnu svrhu. Ali nešto važno se dešavalo u Barnesovom umu. Neprestano je pojačavao svoju želju da postane poslovni saradnik Edisona. Psiholozi su s pravom rekli da kada je neko zaista spreman za nešto, to se pojavi. Barnes je bio spreman za poslovno udruživanje sa Edisonom. Šta više, bio je odlučan da ostane spreman dok ne dobije ono što traži. Nije sebi rekao: "A dobro, kakva korist? Mislim da ću promijeniti mišljenje i pokušati naći posao prodavača." Ali rekao je: "Došao sam ovamo da uđem u posao sa Edisonom i postići ću ovaj cilj makar mi trebao ostatak života." Mislio je ozbiljno, kako bi drugačiju priču ljudi imali da ispričaju kada bi samo usvojili određenu svrhu i ostali pri toj svrsi dok ne bi imala vremena da postane sveobuhvatna obsesija. Možda mladi Barnes to tada nije znao, ali njegova buldog odlučnost, njegova upornost u podržavanju jedne jedine želje bila je predodređena da pokosi svaki otpor i donese mu priliku koju je tražio. Kada je prilika došla, pojavila se u drugačijem obliku i iz drugačijeg pravca nego što je Barnes očekivao. To je jedan od trikova prilika. One imaju lukav običaj da se uvuku kroz zadnja vrata i često dolaze prerušene u obliku nesreće ili privremenog poraza. Možda je to razlog zašto toliko mnogo ljudi ne uspijeva prepoznati priliku.
Gospodin Edison je upravo usavršio novi kancelarijski uređaj, tada poznat kao Edisonova mašina za diktiranje. Njegovi prodavci nisu bili oduševljeni mašinom, nisu vjerovali da se može prodati bez velikog napora. Burns je vidio svoju priliku. Ona se tiho uvukla, skrivena u čudnoj mašini koja nikog nije zanimala osim Burnsa i izumitelja. Burns je znao da može prodati Edisonovu mašinu za diktiranje. Predložio je ovo Edisonu i odmah dobio svoju priliku. Zaista je prodao mašinu. Šta više je prodao ju je toliko uspješno da mu je Edison dao ugovor da je distribuira i prodaje po cijeloj naciji. Iz tog poslovnog udruživanja nastao je slogan "Napravio Edison, instalirao Burns". Ovo poslovno savezništvo traje već više od 30 godina. Iz njega je Burns postao bogat u novcu, ali je učinio nešto beskrajno veće. Dokazao je da čovjek zaista može misliti i postati bogat. Koliko je tačno gotovine ona izvorna Burnsova želja vrijedila za njega, nemam načina da znam. Možda mu je donijela 2 ili 3 miliona dolara, ali iznos koji god da je postaje beznačajan u poređenju s većim bogatstvom koje je stekao u obliku određenog znanja da se nematerijalni impuls misli može pretvoriti u svoj fizički ekvivalent primjenom poznatih principa. Burns je doslovno umislio sebe u partnerstvo sa velikim Edisonom, umislio je sebe u bogatstvo. Nije imao ništa za početak osim sposobnosti da zna šta želi i odlučnosti da ostane pri toj želji dok je ne ostvari. Nije imao novca za početak, imao je malo obrazovanja, nije imao uticaja, ali je imao inicijativu, vjeru i volju za pobjedom. S ovim nematerijalnim snagama učinio je sebe čovjekom broj 1 kod najvećeg izumitelja koji je ikada živio. Sada pogledajmo drugačiju situaciju i proučimo čovjeka koji je imao mnogo opipljivijih dokaza bogatstva, ali ga je izgubio jer je stao 3 stope kratko od cilja koji je tražio. 3 stope od zlata. Jedan od najčešćih uzroka neuspjeha je navika odustajanja kada nekoga zadesi privremeni poraz. Svaka osoba je kriva za ovu grešku u jednom ili drugom trenutku. Stric Ariu Darbija bio je zahvaćen groznicom zlata u danima zlatne groznice i otišao je na zapad da kopa i postane bogat. Nikada nije čuo da je više zlata iskopano iz mozgova ljudi nego što je ikada izvađeno iz zemlje. Zauzeo je parcelu i počeo raditi s pijukom i lopatom. Posao je bio težak, ali njegova žudnja za zlatom bila je odlučna. Nakon sedmica rada bio je nagrađen otkrićem sjajne rude. Trebala mu je mašinerija da izvuče rudu na površinu. Tiho je zatrpao rudnik, vratio se kući u Williamsburg, Maryland i ispričao svojim rođacima i nekolicini susjeda o nalazu. Sakupili su novac za potrebnu mašineriju i poslali je. Stric i Darby vratili su se da rade u rudniku. Prvi vagon rude iskopan i poslan u topionicu. Rezultati su pokazali da imaju jedan od najbogatnijih rudnika u Koloradu. Još nekoliko vagona te rude pokrilo bi dugove. Zatim bi došao veliki profit. Bušilice su krenule dalje. Nade Darbija i strica rasle su gore. Onda se nešto desilo. Žila zlatne rude je nestala. Došli su do kraja duge, a lonca sa zlatom više nije bilo tu. Nastavili su bušiti, očajnički pokušavajući ponovo pronaći žilu, sve bezuspješno. Konačno, odlučili su da odustanu. Prodali su mašineriju trgovcu starim gvožđem za nekoliko stotina dolara i uzeli voz nazad kući. Neki trgovci starim gvožđem su glupi, ali ne i ovaj. Pozvao je rudarskog inženjera da pogleda rudnik i napravi malo proračuna. Inženjer je savjetovao da je projekat propao zato što vlasnici nisu bili upoznati s rasjedima. Njegovi proračuni pokazali su da bi se žila pronašla tačno 3 stope od mjesta gdje su Darbijevi prestali bušiti. Tačno tu je i pronađena. Trgovac starim gvožđem izvadio je milione dolara u rudi iz rudnika jer je znao dovoljno da potraži stručni savjet prije nego što odustane. Većinu novca koji je uložen u mašineriju nabavio je Ariu Darby, koji je tada bio vrlo mlad čovjek. Novac je došao od njegovih rođaka i susjeda zbog njihove vjere u njega. Vratio je svaki dolar od toga, iako mu je trebalo godina da to učini. Mnogo kasnije gospodin Darby je nadoknadio svoj gubitak mnogostruko kada je otkrio da se želja može pretvoriti u zlato. Otkriće je došlo nakon što se bavio prodajom životnog osiguranja. Sjećajući se da je izgubio ogromno bogatstvo jer je stao 3 stope od zlata, Darby je iskoristio to iskustvo u svom izabranom poslu, jednostavnom metodom govoreći sebi:
Stao sam 3 stope od zlata, ali nikada neću stati jer ljudi kažu ne kada ih zamolim da kupe osiguranje. Darby je jedan od male grupe od manje od 50 ljudi koji prodaju više od $1 milion u životnom osiguranju godišnje. Svoju izdržljivost duguje lekciji koju je naučio iz svoje odustajnosti u poslu sa zlatnim rudnikom. Prije nego što uspjeh dođe u život bilo kojeg čovjeka, on će sigurno doživjeti mnogo privremenih poraza i možda neki neuspjeh. Kada poraz zadesi čovjeka, najlakša i najlogičnija stvar je da odustane. To je tačno ono što većina ljudi radi. Više od 500 najuspješnijih ljudi koje je ova zemlja ikada poznavala, rekli su autoru da je njihov najveći uspjeh došao samo jedan korak iza tačke na kojoj ih je zadesio poraz. Neuspjeh je varalica s oštrim smislom za ironiju i lukavstvo. Ona uživa u tome da nekoga sapliće baš kada je uspjeh gotovo na dohvat ruke. Lekcija o upornosti vrijedna 50 centi. Ubrzo nakon što je gospodin Darby primio svoju diplomu sa Univerziteta teških udaraca i odlučio da iskoristi svoje iskustvo u poslu sa zlatnim rudnikom, imao je sreću da bude prisutan na jednoj prilici koja mu je dokazala da ne mora nužno značiti ne. Jednog poslijepodneva pomagao je svom stricu da melje žito u staromodnom mlinu. Stric je posjedovao veliku farmu na kojoj je živio veliki broj crnih napoličara. Tiho su se otvorila vrata i malo crno dijete, kćerka jednog zakupca, ušla je i stala blizu vrata. Stric je podigao pogled, vidio dijete i grubo zalajao na nju. Šta hoćeš? Pokorno dijete je odgovorilo. Moja mama kaže pošalji joj 50 centi. Neću to učiniti, uzvratio je stric. Sad idi kući. Da, gospodine, odgovorilo je dijete, ali se nije pomjerila. Stric je nastavio sa svojim poslom, toliko zauzet da nije obraćao dovoljno pažnje na dijete da primijeti da nije otišla. Kada je podigao pogled i vidio je kako i dalje stoji tamo, viknuo je na nju. Rekao sam ti da ideš kući, sada idi ili ću uzeti prut na tebe. Mala djevojčica je rekla, da, gospodine, ali se nije pomjerila ni za pedalj. Stric je ispustio vreću žita koju je upravo namjeravao sipati u lijevak mlina, podigao bačvinu dasku i krenuo prema djetetu sa izrazom na licu koji je nagovještavao nevolju. Darby je zadržao dah. Bio je siguran da je upravo na pragu da posvjedoči ubijstvu. Znao je da njegov stric ima žestoku ćud. Znao je da se od crne djece u tom dijelu zemlje nije očekivalo da prkose bijelcima. Kada je stric stigao do mjesta gdje je dijete stajalo, ona je brzo zakoračila jedan korak naprijed. Pogledala mu u oči i vrisnula iza sveg glasa svojim prodornim glasom. Moja mama mora dobiti tih 50 centi. Stric je stao, gledao je nju jedan trenutak, zatim polako spustio bačvinu dasku na pod, stavio ruku u džep i izvadio $1 i dao joj ga. Dijete je uzelo novac i polako se povuklo nazad prema vratima, ne skidajući oči s čovjeka kojeg je upravo savladala. Nakon što je otišla, stric je sjeo na sanduk i gledao kroz prozor u prazninu više od 10 minuta. Razmišljao je sa zaprepaštenjem o batinanju koje je upravo doživio. I gospodin Darby je razmišljao. To je bio prvi put u svom cjelokupnom iskustvu da je vidio crno dijete kako namjerno nadvladava odraslu bijelu osobu. Kako je to uradila? Šta se desilo njegovom stricu da izgubi svoju žestinu i postane krotak kao jagnje? Kakvu je čudnu moć ovo dijete koristilo koja ju je učinila gospodaricom nad svojim nadređenim? Ova i slična pitanja bljesnula su Darbyjevom umu, ali nije pronašao odgovor sve do godina kasnije kada mi je ispričao priču. Začudo, priča o ovom neobičnom iskustvu ispričana je autoru u Starom mlinu, na samom mjestu gdje je stric primio svoje batine. Začudo, također, ja sam posvetio gotovo 1/4 vijeka proučavanju moći koja je omogućila neukom, nepismenom crnom djetetu da pobjedi inteligentnog čovjeka. Dok smo stajali tamo u tom buđavom starom mlinu, gospodin Darby je ponovio priču o neobičnom osvajanju i završio pitajući: šta možeš zaključiti iz ovoga? Kakvu je čudnu moć to dijete koristilo koja je tako potpuno pobijedila mog strica? Odgovor na njegovo pitanje naći ćete u principima opisanim u ovoj knjizi. Odgovor je pun i potpun, sadrži detalje i uputstva dovoljna da omoguće svakom da razumije i primijeni istu silu na koju je malo dijete slučajno naletjelo. Držite svoj um budnim i primijetit ćete tačno koja je čudna moć priskočila u pomoć djetetu. Dobit ćete uvid u ovu moć u sljedećem poglavlju. Negdje u knjizi naći ćete ideju koja će probuditi vaše prijemčive moći i staviti vam na raspolaganje za vašu vlastitu
vlastitu korist ovu istu neodoljivu moć. Svijest o ovoj moći može vam doći u prvom poglavlju ili vam može bljesnuti u umu nekom kasnijem poglavlju. Može doći u obliku jedne jedine ideje ili može doći u prirodi plana ili svrhe. Opet može vas natjerati da se vratite u svoja prošla iskustva neuspjeha ili poraza i izvuče na površinu neku lekciju koju možete povratiti sve što ste izgubili kroz poraz. Nakon što sam gospodinu Darby opisao moć koju je nesvjesno koristila mala crna djevojčica, on je brzo prešao svojih 30 godina iskustva kao prodavac životnog osiguranja i otvoreno priznao da je njegov uspjeh u tom polju dugovao u nemaloj mjeri lekciji koju je naučio od djeteta. Gospodin Darby je rekao: svaki put kada bi me potencijalni klijent pokušao izgurati napolje bez kupovine, vidio sam to dijete kako stoji tamo u starom mlinu, njene velike oči blistaju prkosom i rekao sam sebi, moram ostvariti ovu prodaju. Bolji dio svih prodaja koje sam napravio, napravljen je nakon što su ljudi rekli ne. Sjetio se također svoje greške što je stao samo 3 stope od zlata. Ali, rekao je, to iskustvo je bilo blagoslov u krinki. Naučilo me da nastavim dalje, bez obzira koliko težak put bio. Lekciju koju sam trebao naučiti prije nego što sam mogao uspjeti u bilo čemu. Ovu priču o gospodinu Darbiju i njegovom stricu, crnom djetetu i zlatnom rudniku, bez sumnje će čitati stotine ljudi koji zarađuju za život prodajom životnog osiguranja. I svima njima autor želi ponuditi sugestiju da Darby duguje ovim 2 iskustvima svoju sposobnost da proda više od $1 milion životnog osiguranja svake godine. Život je čudan i često nepojmljiv. I uspjesi i neuspjesi imaju svoje korijene u jednostavnim iskustvima. Iskustva gospodina Darbija bila su obična i dovoljno jednostavna. Ipak su sadržavala odgovor na njegovu sudbinu u životu. Stoga su bila jednako važna za njega kao i sam život. Iskoristio je ova 2 dramatična iskustva jer ih je analizirao i pronašao lekciju koju su podučavala. Ali šta je sa čovjekom koji nema ni vremena ni sklonosti da proučava neuspjeh u potrazi za znanjem koje može voditi ka uspjehu, gdje i kako on nauči vještinu pretvaranja poraza u stepenice ka prilici. Kao odgovor na ova pitanja, ova knjiga je napisana. Odgovor je zahtijevao opis 13 principa, ali zapamtite, dok čitate odgovor koji možda tražite na pitanja koja su vas natjerala da razmišljate o čudnovatosti života, može se naći u vašem vlastitom umu, kroz neku ideju, plan ili svrhu koja vam može iskrsnuti u umu dok čitate. Jedna zdrava ideja je sve što je potrebno za postizanje uspjeha. Principi opisani u ovoj knjizi sadrže najbolje i najpraktičnije od svega što je poznato, u vezi sa načinima i sredstvima stvaranja korisnih ideja. Prije nego što odemo dalje u našem pristupu u opisu ovih principa, vjerujemo da imate pravo primiti ovaj važan savjet. Kada bogatstvo počne dolaziti, ono dolazi tako brzo, u takvom velikom obilju da se čovjek pita gdje se skrivalo tokom svih onih mršavih godina. Ovo je zapanjujuća izjava i to još više kada uzmemo u obzir popularno vjerovanje da bogatstvo dolazi samo onima koji rade naporno i dugo. Kada počnete misliti i postajati bogati, primijetit ćete da bogatstvo počinje sa stanjem uma, sa odlučnošću svrhe, sa malo ili nimalo napornog rada. Vi i svaka druga osoba trebali biste biti zainteresirani da znate kako steći to stanje uma koje će privući bogatstvo. Proveo sam 25 godina u istraživanju, analizirajući više od 25.000 ljudi, jer sam i ja htio znati kako bogati ljudi postaju takvi. Bez tog istraživanja ova knjiga ne bi mogla biti napisana. Ovdje primijetite jednu vrlo značajnu istinu, naime. Privredna depresija počela je 1929. godine i nastavila se sve do rekorda razaranja svih vremena, sve do nekog vremena nakon što je predsjednik Roosevelt stupio na dužnost. Tada je depresija počela blijediti, uništavilo. Baš kao što električar u pozorištu podiže svjetla tako postepeno da se tama pretvara u svjetlost prije nego što to shvatite, tako se i čar straha u umovima ljudi postepeno povukao i postao vjera. Posmatrajte vrlo pažljivo. Čim ovladate principima ove filozofije i počnete slijediti uputstva za primjenu tih principa, vaš financijski status počeće se poboljšavati i sve čega se dotaknete počeće se pretvarati u bogatstvo na vašu korist. Nemoguće,
Nikako. Jedna od glavnih slabosti čovječanstva je upoznatost prosječnog čovjeka sa riječju nemoguće. On zna sva pravila koja neće djelovati, zna sve stvari koje se ne mogu učiniti. Ova knjiga je napisana za one koji traže pravila koja su druge učinila uspješnima i koji su spremni uložiti sve na ta pravila. Prije mnogo godina kupio sam fini rječnik. Prva stvar koju sam s njim uradio bila je da pronađem riječ nemoguće i uredno izrežem iz knjige. To ne bi bila nemudra stvar da i vi uradite. Uspjeh dolazi onima koji postanu svjesni uspjeha. Neuspjeh dolazi onima koji ravnodušno dozvole sebi da postanu svjesni neuspjeha. Cilj ove knjige je pomoći svima koji to traže, da nauče vještinu mijenjanja svog uma iz svijesti o neuspjehu u svijest o uspjehu. Druga slabost koja se nalazi kod previše ljudi jeste navika mjerenja svega i svakoga, prema vlastitim utiscima i vjerovanjima. Neki koji ovo budu čitali vjerovaće da niko ne može misliti i postati bogat. Oni ne mogu misliti u terminima bogatstva jer su njihove misaone navike natopljene siromaštvom, oskudicom, bijedom, neuspjehom i porazom. Ovi nesretni ljudi me podsjećaju na jednog uglednog Kineza koji je došao u Ameriku da se obrazuje na američki način. Pohađao je univerzitet u Čikagu. Jednog dana predsjednik Harper sreo je tog mladog orijentalca na kampusu, sastao da popriča s njim nekoliko minuta i upitao ga šta mu se učinilo kao najupadljivija karakteristika američkog naroda. Pa, uzviknuo je Kinez, čudan nagib vaših očiju, vaše oči su nakrivljene. Šta mi kažemo o Kinezima? Mi odbijamo vjerovati ono što ne razumijemo. Mi glupavo vjerujemo da su naša vlastita ograničenja prava mjera ograničenja. Naravno, oči onog drugog su nakrivljene zato što nisu iste kao naše. Milioni ljudi gledaju na dostignuća Henrya Forda nakon što je već uspio i zavide mu zbog njegove dobre sreće ili genijalnosti ili šta god je to čemu pripisuju. Fordovo bogatstvo. Možda jedna osoba na svaki 100.000 zna tajnu Fordovog uspjeha, a oni koji znaju previše su skromni ili previše nevoljni da govore o tome zbog njene jednostavnosti. Jedna transakcija savršeno će ilustrovati ovu tajnu. Prije nekoliko godina Ford je odlučio proizvesti svoj sada čuveni V8 motor. Odlučio se izgraditi motor sa svih 8 cilindara izlivenih u jednom bloku i naložio svojim inženjerima da izrade dizajn za motor. Dizajn je stavljen na papir, ali su se inženjeri složili svi do jednog da je jednostavno nemoguće izliti blok 8-cilindričnog benzinskog motora u jednom komadu. Ford je rekao, proizvedite ga ipak. Ali odgovorili su, to je nemoguće. Nastavite, naredio je Ford, i ostanite na poslu dok ne uspijete bez obzira koliko vremena bude potrebno. Inženjeri su nastavili, nije im preostalo ništa drugo ako su željeli ostati na Fordovom osoblju. Prošlo je 6 mjeseci, ništa se nije desilo. Prošlo je još 6 mjeseci i još uvijek se ništa nije desilo. Inženjeri su isprobali svaki zamislivi plan da izvrše naređenja, ali se stvar činila van pitanja. Nemoguće. Na kraju godine je Ford je provjerio sa svojim inženjerima i opet su mu javili da nisu pronašli način da izvrše njegova naređenja. Nastavite dalje, rekao je Ford. Ja to želim i imat ću to. Nastavili su dalje i tada, kao udarcem čarobnog štapića, tajna je otkrivena. Fordova odlučnost je ponovo pobijedila. Ova priča možda nije opisana sa minucioznom tačnošću, ali je suština i sadržina ispravna. Izvucite iz nje, vi koji želite misliti i postati bogati, tajnu Fordovih miliona, ako možete. Nećete morati gledati vrlo daleko. Henry Ford je uspješan jer razumije i primjenjuje principe uspjeha. Jedan od ovih je želja, znati šta čovjek želi. Zapamtite ovu Fordovu priču dok čitate i izdvojite redove u kojima je opisana tajna njegovog zapanjujućeg dostignuća. Ako to možete učiniti, ako možete staviti prst na određenu grupu principa koji su Henrya Forda učinili bogatim, možete izjednačiti njegova dostignuća u gotovo svakom pozivu za koji ste prikladni. Vi ste gospodar svoje sudbine, kapetan svoje duše, zato što... Kada je Henley napisao proročanske stihove, ja sam gospodar svoje sudbine, ja sam kapetan svoje duše, trebao nam je reći da smo mi gospodari svoje sudbine, kapetani svojih duša, jer imamo moć da kontrolišemo svoje misli. Trebao nam je reći da je etar u kojem ova mala zemlja pluta, u kojem se mi krećemo i postojimo, oblik energije koja se kreće nezamislivo visokom stopom vibracije i da je etar ispunjen oblikom univerzalne moći koja se prilagođava prirodi misli koje držimo u svojim umovima i utiče na nas na prirodan način da pretvorimo svoje misli u njihov fizički ekvivalent.
Da nam je pjesnik ispričao o ovoj velikoj istini, znali bismo zašto smo gospodari svoje sudbine i kapetani svojih duša. Trebao nam je reći sa velikim naglaskom da ova moć ne pokušava razlikovati između destruktivnih misli i konstruktivnih misli, da će nas poticati da pretvorimo u fizičku stvarnost misli o siromaštvu jednako brzo kao što će nas poticati da postupamo prema mislima o bogatstvu. Trebao nam je također reći da naši mozgovi postaju magnetisani dominantnim mislima koje držimo u svojim umovima i putem sredstava sa kojima nijedan čovjek nije upoznat, ovi magneti privlače nam sile, ljude, okolnosti života koje su u skladu sa prirodom naših dominantnih misli. Trebao nam je reći da prije nego što možemo akumulirati bogatstvo u velikom obilju, moramo magnetisati svoje umove intenzivnom željom za bogatstvom, da moramo postati svjesni novca dok nas želja za novcem ne natjera da stvorimo određene planove za njegovo sticanje. Ali budući pjesnik, a ne filozof Henley, se zadovoljio time da izrazi veliku istinu u poetskom obliku, ostavljajući onima koji su ga slijedili da tumače filozofsko značenje njegovih stihova. Malo pomalo istina se otkrivala sama, sve dok sada ne izgleda izvjesno da principi opisani u ovoj knjizi drže tajnu ovladavanja nad našom ekonomskom sudbinom. Sada smo spremni ispitati prvi od ovih principa. Održite duh otvorenog uma i zapamtite dok čitate. Oni nisu izum jednog čovjeka. Principi su prikupljeni iz životnih iskustava više od 500 ljudi koji su zaista akumulirali bogatstvo u ogromnim iznosima. Ljudi koji su počeli u siromaštvu sa malo obrazovanja bez uticaja. Principi su funkcionisali za ove ljude. Vi ih možete staviti u funkciju za svoju vlastitu trajnu korist. Smatrat ćete to lahkim, ne teškim da uradite. Prije nego što pročitate sljedeće poglavlje, želim da znate da ono prenosi činjenične informacije koje bi lahko mogle promijeniti cijelu vašu finansijsku sudbinu, kao što je tako definitivno donijelo promjene zapanjujućih razmjera dvijema opisanim osobama. Želim da znate također da je odnos između ova dva čovjeka i mene takav da nisam mogao uzeti nikakve slobode sa činjenicama, čak i da sam to želio. Jedan od njih bio mi je najbliži lični prijatelj gotovo 25 godina, drugi je moj vlastiti sin. Neobičan uspjeh ove dvojice ljudi, uspjeh koji oni velikodušno pripisuju principu opisanom u sljedećem poglavlju, više nego opravdava ovu ličnu referencu kao sredstvo isticanja dalekosežne moći ovog principa. Prije gotovo 15 godina održao sam svečani govor na diplomatskoj svečanosti na Salem Collegeu, Salem, zapadna Virginija. Naglasio sam princip opisan u sljedećem poglavlju sa toliko intenziteta da je jedan od članova diplomske klase definitivno usvojio ga i učinio ga dijelom svoje vlastite filozofije. Mladić je sada član kongresa i važan faktor u sadašnjoj administraciji. Neposredno prije nego što je ova knjiga otišla izdavaču, napisao mi je pismo u kojem je tako jasno izrazio svoje mišljenje o principu opisanom u sljedećem poglavlju, da sam odlučio objaviti njegovo pismo kao uvod u to poglavlje. Ono vam daje ideju o nagradama koje dolaze. Dragi moj Napoleone, moja služba kao člana kongresa pružila mi je uvid u probleme muškaraca i žena i pišem da ponudim prijedlog koji bi mogao biti od koristi hiljadama vrijednih ljudi. Uz izvinjenje, moram reći da će prijedlog, ako se po njemu postupi, značiti nekoliko godina rada i odgovornosti za vas, ali sam ohrabren da iznesem ovaj prijedlog jer znam vašu veliku ljubav prema pružanju korisne usluge. Godine 1922. održali ste svečani govor na diplomskoj svečanosti na Salem Collegeu. Kada sam ja bio član diplomske klase, u tom govoru posadili ste u moj ideju koja je odgovorna za priliku koju sada imam da služim narodu moje države i bit će odgovorna u velikoj mjeri za bilo kakav uspjeh koji budem imao u budućnosti. Prijedlog koji imam na umu jeste da stavite u knjigu suštinu i sadržaj govora koji ste održali na koledžu i na taj način pružite narodu Amerike priliku da iskoristi vaše dugogodišnje iskustvo i druženje s ljudima koji su svojom veličinom učinili Ameriku najbogatijom nacijom na zemlji. Sjećam se, kao da je bilo juče, divnog opisa koji ste dali o metodi kojom se Henry Ford sa malo školovanja, bez dolara, bez uticajnih prijatelja, uzdigao na velike visine. Odlučio sam tada, čak i prije nego što ste završili svoj govor, da ću sebi stvoriti mjesto, bez obzira koliko poteškoća morao savladati.
Hiljade mladih ljudi će završiti svoje školovanje ove godine i u narednih nekoliko godina. Svako od njih tražit će baš takvu poruku praktičnog ohrabrenja kako sam ja primio od vas. Htjeće znati kuda da se okrenu, šta da rade da bi započeli svoj život. Vi im to možete reći jer ste pomogli da se riješe problemi tolikih ljudi. Ako postoji bilo kakav mogući način da priuštite sebi da pružite tako veliku uslugu, mogu li ponuditi prijedlog da uz svaku knjigu uključite jednu od vaših karata lične analize, kako bi kupac knjige mogao imati korist od potpunog samoispitivanja, ukazujući, kao što ste mi ukazali prije godina, tačno šta stoji na putu uspjeha. Takva usluga kao ova koja čitaocima vaše knjige pruža potpunu, nepristrasnu sliku njihovih mana i vrlina, značila bi za njih razliku između uspjeha i neuspjeha. Usluga bi bila neprocjenjiva. Milioni ljudi sada se suočavaju sa problemom pokušaja povratka zbog depresije i govorim iz ličnog iskustva kada kažem, znam da bi ovi ozbiljni ljudi pozdravili priliku da vam ispričaju svoje probleme i da prime vaše prijedloge za rješenje. Vi poznajete probleme onih koji se suočavaju sa nužnošću da počnu sve ispočetka. Ima hiljade ljudi u Americi danas koji bi željeli znati kako mogu pretvoriti ideje u novac. Ljudi koji moraju početi od nule bez sredstava i nadoknaditi svoje gubitke. Ako im iko može pomoći, vi to možete. Ako objavite knjigu, želio bih posjedovati prvi primjerak koji izađe iz štampe, lično potpisan od vas. Sa najboljim željama, vjerujte mi, srdačno. Vaš Jennings Randolph.